viče, a ostali ne slušaju. Njih se ne tiče. A meni je lijepo kraj tebe u tami, gdje jedino svjetla koje dolazi je ono što se pali vani na reklami. Netko stane i užasnut nešto viče, a ostali idu dalje. Njih se ne tiče. A meni je lijepo kraj tebe u tami, gdje jedino svjetlo koje dolazi je ono što se pali vani na reklami. A meni je lijepo kraj tebe u tami, gdje jedino svjetlo koje dolazi je ono što se pali vani.